J.R.R. Tolkien Hobbit Osmo poglavlje Muhe i pauci Išli su jedan za drugim Početak staze nalikovao je na svod što vodi u mračan tunel Svod koji su tvorila dva velika stavla nagnuta jedno prema drugome prestara i zagušena bršljanom i obrasla lišajima, tako da su očuvala svega dva tri pocrnjala listam. Sama staza bila je uska i vjugala se među deblima. Uskoro je svjetlo na ulazu postalo nešto kao mala svjetla rupa što je ostala daleko za njima, a tišina je bila toliko duboka da se činilo da im koraci tu podjekuju dok se sve drveće prigiba prema njima osluškujući. Kad su im se oči navikle na tamu, vidjeli su ponešto s obje strane puta u nekoj vrsti prigušenog zelenog ocijaja pokad kad bi se tanka sunčana zraka koja se nekom srećom bila probila kroz neki otvor visoko gore u krošnji i s još više sreće izbjegla zamkama iz prepletenog granja i zamršenog šibe nešto niže, zabola vitka i sjajna u zemlju ispred njih. Ali to je rijetko bivalo i uskoro je sasvim prestalo. U šumi je bilo crnih vjeverica. Kad su se bilbove oštre i radoznale oči navikle da razaznaju premete oko sebe, opažao ih je ovdje ondje kako bježe sitnim koracima sa stazem i sklanjaju se brže bolje za stablam. Do patuljaka su dopirali čudni zvukovi, roktanje, komešanje i tahtanje iz grmlja i iz lišća, što je ležalo mjestimice u beskrajno debelim slojevima na šumskom tlu, ali nikako nije mogao razabrati izvor tih zvukova. Najodvratniji od svega što su vidjeli bijaše paučina, tamna, gusta paučina od neobično debelih niti, počesto razapeta između dva drveta ili zapletena na nižem granju s obje strane stazem nije međutim bila razapeta preko same stazem iako nisu bili načisto je li to posljedica neke čarolije ili kojeg drugog razloga nije im dugo trebalo da im šuma omrzne isto onako kao što su im bili omrznuli rovovi goblina, a činilo se da ovdje ima još manje nade da će joj ikad ugledati kraj. Ali morali su ići sve dalje i dalje. Dugo pošto su se bili zaželjali sunca i neba i počeli čeznuti za dodirom vjetra na obrazima. Ispod krova šume zrak se uopće nije kretao, vječito bijaše miran, mračan i zagušljiv. Osjećali su to čak i patuljci koji su bili navikli na kopanje rovova i na duge boravke pod zemljom, bez danjeg svjetla. A hobit koji je volio napraviti kuću u rupi, ali ne i u njoj provoditi ljetne dane, osjećao je kako se malo pomalo guši. Najgore je bilo noću. Tada je bio mrak kao u rogu. Ne ono što se obično naziva mrakom u rogu, nego zaista takav mrak da se nije vidjelo ni prsta pred nosom. Bilbo je pokušao mahati rukom pred nosom, ali stvarno nije ništa pod milim bogom vidio dobro, možda ipak nije ispravno kazati da nisu baš ništa vidjeli. Vidjeli su nečije oči. Spavali su svi zbijeni jedan do drugoga i smjenjivali se na straži. Kad bi na Bilba došao red, opažao je odblijeske u tami oko sebe i kad i kad bi po dva žuta ili crvena ili zelena oka zurila u njega izbliza a onda bi polako izbledjela i nestala i iznova zasjala na nekom drugom mjestu. A ponekad bi oči sjednule skrane točno iznad njega, to mu je bilo najstrašnije. Oči koje nikako nije trpio bijahu grozne, izbuljene, bljedunjave. To nisu životinske oči, pomislio je to su oči kukaca, samo što su prevelike za kukce. Iako još nije bilo osobito hladno, pokušavali su naložiti stražarske vatre noću, ali su uskoro od toga odustali. Reklo bi se da vatra privlači na stotine očiju posvuda oko njih, premda su ta stvorenja što god da su bila, pazila da se ne pokažu na treperavom svjetlu plamenam. Što je još gore, vatra je mamila na tisuće tamno-sivih i crnih noćnih leptira, od kojih su neki bili krupni kao vaša šaka, pa su im lepršali i zujali oko kušiju. To nisu mogli podnijeti kao oni goleme šišmiše crne poput cilindara, stoga su digli ruke u vatre i sjedili obnoć drijemajući u beskrajnoj sablasnoj tami svemu tome nije bilo kraja a hobit je vječito bio i gladan jer su strogo pazili kako troše hranu pa i ovako dok su se dani smjenjivali a šuma neprestano jednako izgledala počela ih je obuzimati zabrinutost hrana im neće vječno trajati zapravo su već počeli oskudijevati u njoj Pokušali su gađati vjeverice, ali su potrošili mnogo strelica prije nego što su uspjeli pogoditi jednu, tako da je pala na stazu. Ali kad su je ispekli, nikako im nije prijala, pa ih više nisu ni gađali. Bili su i žedni jer nisu imali previše vode, a za sve vrijeme u šumi nisu naišli ni na jedan izvorni potok u takvom su stanju bili kad im je jednog dana put prepriječila rječica. Bijaše to snažna brzica, ali ne osobito široka na tom mjestu. Bila je crna ili je bar tako izgledala u mraku. Sva sreća što ih je Beorno pomenuo da se čuvaju, jer bi inače navalili piti iz nje, bez obzira na njenu boju, i napunili bi prazne mješine na njenoj obali. Ovako su pak samo gledali kako da je prijeđu, a da se ne smoče. Nekad je tu stajao drveni most, ali je istrunuo i srušio se, ostavivši za sobom tek polomljene stupove uz obalu. Bilbo je kleknuo, zagledao se prijeko i uzviknuo. Eno čamca na drugoj obali, pa zar nije mogao ostati na ovoj strani? Koliko mislite da je daleko? Upita ga Thorin, jer su sad već znali da Bilbo ima najbolji vid među njima. Nije uopće daleko, mislim da nije dalje od 12 koraka. 12 koraka? Ja sam mislio da ima najmanje 30, ali ja ne vidim više onako dobro kao što sam vidio prije 100 godina. Ipak, 12 koraka za nas je isto toliko daleko koliko je na miljam. Ne možemo preskočiti rječicu, a ne smijemo je ni pregaziti, ni preplivati. Zna li tko od vas bacati uže udalj? Kakva korist od toga? Čamac je sigurno privezan, čak i kad bismo ga uspjeli zakvačiti, u što ozbiljno sumnjam. Ne verujem da je privezan, reče Bilbo iako naravno ne mogu biti siguran pri ovom svjetlu, ali rekao bih da je samo privučen uz obalu, koja je nešto niža baš na mjestu gdje se staza spušta do vode. Tor je najjači među nama, ali je Fili najmlađi, i još najbolje vidi, reče Thorin. Dođe ovamo, Fili, da pogledaš možemo li vidjeti čamac o kojem govori gospodin Begins." Fili je rekao da ga vidim, pa pošto je dugo zurio da odredi smjer, drugi su mu donijeli užem. Nosili su više užadi, a na kraj najdužeg užeta pričvrstili su jednu od velikih šeznih kuka, kojima su pričvršćivali zavežljaje za remene, što su ih nosili preko ramena. Fili je dohvatio to uže, odmerio pogledom udaljenost i hitnuo ga preko rječice. Pljus, uže padne u vodu. Prekratko je, reče Bilbo koji je pilio prijeko. Nedostajalo je oko pola metra da padne u čamac. Pokušajte ponovo. Ne vjerujem da je čarolija toliko jaka da može prijeći na vas pukim dodirom mokrog užeta. Fili je pak prilično sumnjičavo podigao kuku kad ju je privukao na trag. Ovaj put ju je bacio još snažnim zamahom. Polako, reče Bilbo, prebacili ste je prijeko, u šumu, na drugu stranu. Sad je polako, vucite natrag. Fili je polagano vukao Uže natrag, a onda mu Bilbo reče, pazite, sad je u čamcu, nadajmo se da će se kuka zakvačiti. I zakvačila se. Uže se napelo i Fili ga je uzalud potezao. Kili priđe da mu pomogne, a za njim i Oin i Gloin. Potezali su i potezali i odjednom svi pa na leđa. Međutim, Bilbo je sve budno pratio, pa je prihvatio uže i štapom skrenuo mali crni čamac koji je dojurio preko rječice. U pomoć! poviče, a Balin u posljednji čas zadrže čamac prije nego što je odplovio niz vodu. Ipak je bio vezan reče Balin, promatrajući prekinutu cimu što je još visila na njemu. Dobro ste povukli, momci, sva sreća što je naše uže ipak bilo jače. Tko će prvi prijeko? zapita Bilbo. Ja ću, odgovori Thorin, a vi ćete za mnom, i Fili i Balin. Toliko nas može stati u čamac, poslije nas će doći na red Kili, Oin, Klojni, Dori pa onda ori nori bifuri bofur, a na kraju dvaleni bombur. Ja sam uvijek zadnji, to mi se zbilje ne sviđa, oglasi se bombur. donos bi bio red nekoga drugog. Šta možeš kad si tako debelom Takav kakav jesi, moraš biti sa zadnjim i najlakšim tovarom. I nemoj mi tu rogo boriti protiv mog naloga, jer bi ti se moglo još nešto gore dogoditi. Ali u čamcu nema vesala, kako ćete prijeći čamcem na drugu stranu? Upita ih Hobbit. Dajte mi još jedno uže još jednu kuku, reče Fili. A kad su mu ih pripremili, oni hitne u mrak pred njima što je više mogao uviz. Budući da kuka nije pala natrag na zemlju, shvatili su da se zakvačila za neku granu. Ulazite sad u sadu čamac, reče Fili. A neka se jedan od vas drži za uže zakvačeno za stablo na drugoj strani. Netko se drugi pak mora držati za kuku koju smo prvu potrebili. Pa kad pristanemo uz drugu obalu, neka je pričvrsti za čamac da ga opet dovučemo na ovu stranu. Na taj način uskoro svi sigurno stigli na drugu obalu začarane rječice. Dvalin se tek bio iskobelja iz čamca sa smotanim užetom oko ruke, a Bombur, sve jednako gunđajući, spremao se da izađe za njim kad se zbilo nešto strašno. Iznenada su začuli topot na stazi pred sobom. I stame od jednom izrone obrisi jelena u trku. Zaleti se među patuljke i obori ih, a onda se pripremi za skok visoko se odbaci i nadleti vodu divnom skokom, ali nije se dohvatio druge strane neozlijeđen. Thorin se jedini bio održao na nogama i ostao priseban. Čim su se bili iskrcali, napeo je luk i uglavio strelicu za slučaj da odnekud iskrsne skriveni čuvar čamca. Sad je brzo i sigurno pogodio strelicom životinju u skokom kad se jelen dočepao druge obale, posrnuo je. Sjene su ga progutale, ali su čuli kako mu se topot poremetio i zatim utihnuo. Međutim, prije nego što su stigli kliknuti u slavu pogotka, Bilbov strašan vrisak izbijem iz glave svaku pomisao na divljač. Pombur je pao u vodu, pombur se utaplja! Vrisnuo je. To je bila živa istina. Bombur je tek bio zakoračio na zemlju kad se jelen okomio na njega i preskočio ga. Bombur se spotaknuo, otkurnuo čamac od obale i onda ljosnuo u tamnu vodu. Iz ruku su mu iskliznuli blatni koreni s obale, a čamac se polako zavrtio i nestao. Kad su dotrčali do obale, još su vidjeli bomburovu kukuljicu na vodem. Brže, bolje su mu dobacili uže s kukom. On ga je dohvatio, a one su ga onda izvukli na obalom. Naravno, bio je skroz nas skroz mokar, ali to nije bilo ono najgore kad su ga položili na zemlju, već je spavao kao zaklan, a jednom je rukom tako tvrsto stezao u uže da ga nisu mogli iščupati iz njegova stiska. I ostao je u duboku snu usprko svemu što su činili da ga probudem. Još su stajali nad njim, proklinjući svoju zlu sreću i bomburovu nespretnost i kukajući zbog ubitka čamca, što ih je spriječilo da se vrate i potraže Jelena. Kad im do ušiju dobre prigušen glas lovačkog roga iz šume i nešto nalik na keftanje pasa negdje u daljinim, tada su svi umoknuli. Kad su posjedali, učinilo im se da čuju halabuku velikog lova koja dopire sa sjevera, iako nisu ništa vidjeli. Dugo su tako sjedili, ne osuđujući se ni pomaknuti. Bombur je dalje spavao s osmijehom na svom debelom licu, kao da ga više ništa nije briga za sve nevolje koje ih muče iznenada se na stazi pred njima pojavi košuta i lanad, što bijahu snježno bijela, kao što je košuta bila tamna. Bijele sale su se među sjenama. Prije nego što je Thorin stigao viknuti, patuljci su skočili na noge i odapeli strelice, ali čini se da ni jedna nije pogodila cilj. Košuta i Lanad su se okrenuli i iščeznuli među drvećem, isto onako tiho kao što su se i pojavili. Uz patulci patuljci sipali za njima strelice. — Prestanite! Prestanite! — vikao je Thorin, ali je bilo kasno. Uzbuđeni patuljci potrošili su i svoje posljednje strelice, pa su im lukovi koje im je dao Beorn postali beskorisnim te je noći mala družina bila potištena, a sljedećih dana obuzelo ih je još sumornije raspoloženje. Prešli su bili za čaranu rječicu, ali se činilo da se i iza nje staza otegnula u nedogled, a u šumi nisu opažali nikakve promjene. Međutim, da su znali nešto više o njoj i da su razmislili malo o značenju lova i bijele lanadi što su se pojavila na stazi, pojmili bi da se napokon približavaju istočnom kraju šume, a da su uspjeli sačuvati hrabrost i nadu, uskoro bi bili stigli do rijeđeg drveća i mjesta gdje se iznova ukazuje sunčano svjetlom. Ali oni to nisu znali, a bili su opterećeni bomburom koga su morali nositi kako su znali i umjeli, smjenjujući se po četvorica u obavljanju te mučne dužnosti dok su ostali teglili njihove zavežljaje. Da ti zavežljaji nisu bili u posljednjih nekoliko dana postali sasvim lagani, ne bi uopće uspjeli u svom naumu, ali sanjivi i nasmiješeni bombur bijaše slaba utjeha sa za zavežljaje pune hrane, ma koliko bili teškim. Za nekoliko dana nastupio je čas kad im praktički ništa više nije preostalo za iće i piće, a ništa jestivo nisu zapazili da raste u šumi. Samo neke gljive i trave, bljedih vlati i neugodnog zadaha nakon otprilike četiri dana puta od začarane rječice, stigli su u predjel u kojem su mahom rasle bukve. Isprva su bili skloni radovati se toj promjeni, jer tu nije bilo šiblja i sjene nisu bile toliko tamne. Oko njih se širilo nekakvo zelenkasto svjetlo, pa su na stanovitoj udaljenosti s obje strane staze mjestimice ponešto vidjeli. Ipak, svjetlo im je otkrivalo samo beskrajne linije uspravnih sivih tebala nalik na stupove neke koleme polomračne dvorane. Do njih je dopirao dašak zraka i šum vjetra, ali je nekako turovno zvučao. Lišće je šušteći otpadalo, posjećajući ih da vani stiže jesen pod nogama im se mreškalo suho lišće nebrojenih jeseni naneseno preko rubova staze s dubokog crvenog šumskog saga. Bombur je sve jednako spavao, a oni su bivali sve umornijim. Na mahove bi ih uznemirio nečiji smijeh, ponekad bi iz daljine doprlo nečije pjevanje. Smijeh je bio milozvučan, a pjevanje je bilo lijepo, ali je odjekivalo je zovito i čudnovato i nije ih smirivalo nego ih je još više tjeralo da pohitaju iz ovih krajeva s ono malo snage što im je još ostalo. Nakon dva dana staza se počela spuštati i uskoro su se našli u dolini gotovo potpuno obrasloj snažnim golemim hrastovima. Zar nema kraja ovoj prokletoj šumi? Upita se Thorin. Netko bi se morao popeti na neko drvo i pokušati izviriti iznad ovog svoda nad nama. Najbolje će biti da se popne na najviše stablo koje raste u stazum. Da kako da je taj netko bio obilbom odabrali su njega jer da bi od penjača bilo kakve koristi, on mora pomoliti glavu iznad vrha krošnje, pa stoga treba biti lagan kako bi se mogao popeti na najviše i najtanje grane. Jadni gospodin Begins nije se nikad mnogo verao po drveću, ali su ga patuljci podigli do najnižih grana kolema hrasta, što se bio razgranao nad samom stazom a dalje se morao penjati sam, kako je najbolje znao i umio. Probijao se kroz zapleteno granje što ga je šibalo po očima. Pozelenio je i uprljao se od stare kore debljih hrana. Više se nego jednom poskliznuo i zadržao ravnotežu u posljednji čas i na posljedku, nakon strahovita upinjanja na jednom teškom mjestu gdje se činilo da uopće nema prikladnih grana, približio se samom vrhom. Neprestance se pitao ima li na tom drvetu pauka i kako će opet sići s njega, osim da padnem. Napokon je probio glavom listati krov i zaista naišao na pauke. Ali to su srećom bili samo mali pauci prostične veličine, zauzeti lovom na leptire. Bilbo je bio mal nezaslijepljen svjetlom. Čuo je patuljke kako mu dovikuju iz dubine, ali nije mogao ništa odgovoriti, samo se čvrsto držao i žmirkao. Sunce je jarko sjalo i dugo mu je trebalo da se navikne na nj. Kad je uspio u tome, ugledao je posvuda oko sebe, zagasito zeleno more, namreškano ovdje, ondje po vetarcem. A na sve strane bilo je na stotine leptiram. Mislim da su pripadali vrsti crvenih lenti leptira koji vole boraviti u krošnjama hrastova samo što ovi uopće nisu bili crveni nego tamno tamno baršunasto crni bez ikakvih šara na sebi dugo je gledao te crne lente i uživao u dašku povjetarca u kosi i na obrazima ali napokon su ga povici patuljaka koji su upravo toptali dolje od nestrpljenja podsjetili na njegovu pravu zadaću, ali uzalud. Koliko god gledao na sve strane, nigdje nije bilo kraja drveću ni krošnjama. Srce koje mu se bilo razgalilo od daška vjetra i pogleda na sunce, ponovo mu se spustilo u petem. Sjetio se da dolje nema ni trunka hrane. Zapravo, kako rekoh, nisu bili daleko od kraja šume, i da je Bilbo imao malo više osjećaja za orijentaciju, pojmio bi da drvo na koje se popeo koliko god bilo visoko samo po sebi, stoji gotovo na samom dnu široke doline, tako da se s njegova vrha činilo da se drveće na sve strane diže kao stijenke velike zdjele, pa se nije mogao ni nadati da će vidjeti dokle se sve prostirje šumam. On to ipak nije shvatio, pa je počeo silaziti iz drveta sav zdvojan. Napokon je sišao na zemlju, sav izgreban, zadihan i očajan. I ništa nije mogao prvi mah razaznati dolje u mraku. Nakon njegova izvještaja sve je ostale isto tako shrvao očaj. Šuma se i dalje, stare na sve strane, nema joj kraja. Što ćemo sada i kakva korist od jednog hobita? Povikali su patuljci kao da je on nešto kriv. Baš je njih bilo briga za leptire, a još su više razljutili kad im je rekao kako gore pirka povjetarac, koji oni nisu mogli osjetiti jer su bili preteški da se popnu na vrh drveta. Te su noći pojeli posljednje ostatke mrvice hrane, a sutradan ujutro, kad su se probudili, najprije su pojmili da su još to zla Boga gladnim, a zatim da pada kiša i da se ovdje ondje nije nek teške kapi cijede na šumsko tlo. To ih je samo podsjetilo i da skapavaju žeđi i da ništa ne mogu učiniti da je utažem ne možete užasnu žeđu gasiti stojeći ispod orijaških hrastova i čekajući da vam koja kap slučajno padne na jezik. Jedino ih je nenadano donekle utješio bombur. Iznenada se razbudio i sjeo češkajući se po glavi nije uopće mogao shvatiti gdje je ni zašto je toliko gladan, jer je zaboravio sve što se zbilo otkako su krenuli na put onog davnog svibanjskog jutra. Posljednje čega se još sjećao, bijaše zabava u hobitovoj kući. Jedva su ga nekako uvjerili u svoju priču o brojnim pustolovinama koje su od onda doživjeli kad je čuo da nema ničega za jelo, sjeo je i zaplakao, jer se osjećao vrlo slab i nesiguran na nogama. Zašto sam se uopće probudio? uzviknuo je, sanjao sam tako lijepe snove, sanjao sam kako šetam po šumi kao što je ova, samo što je ta šuma bila osvijetljena lampionima na drveću i svjetiljkama, što su se njihali na granama i vatrama što su gorile na zemlji. Slavila se nekakva velika svetkovina, nikako da se završi bio je tu i šumski kralj s krunom od lišća i odjekivala vesela pjesma, ne bih vam mogao nabrojati ni opisati što se tamo sve jelo i pilo. Nemoj ni pokušavati, reče mu Thorin. Zapravo, ako ne znaš govoriti ni o čemu drugom, najbolje će biti da šutiš. Inako si nam već dodijao. Da se nisi probudio, prepustili bismo te tim tvojim idiotskim snovima u šumim tebe nije lako nositi ni nakon više tjedana tvoga gladovanja. Nije im preostalo ništa drugo nego da pritegnu pojasove oko praznih trbuha, da uprte prazne vreće i zavežljaje i da nastave klipsati neuzajući se mnogo u nadu da će stići do kraja puta prije nego što legnu i skapaju od gladi. Tako su hodali cijeli dan, vrlo sporo i tromo, dok je bombur neprestan se jadikovao kako noge neće da ga nose i kako bi najradije legao i zaspao. Ne, ne, to ne dolazi u obzir, rekli su mu. Neka i tvoje noge obave svoj dio posla, dosta smo te nosili. Ipak je odjednom odbio produžiti dalje i izvalio se na zemlju. Idite vi samo dalje ako baš morate. Rečem, ja ću ovdje jednostavno leći i zaspati i sanjati o hrani, kad već ne mogu doći do nje na drugi način. Nadam se da se nikad više neću ni probuditi. Upravo u tom trenu Balin, koji je malo isprednjačio, poviče. Što je ono tamo? Učinilo mi se da je u šumi nešto sjevnulo. Svi su pogledali na tu stranu i učinilo im se da poprilično daleko vide kako nešto crveno treperi u mraku. Zatim je još nešto, još nešto zatreptalo. Čak i bombur ustao i svi su odjednom pojurili, nehajući nisu li tamo možda trolovi ili goblini. Svjetlo je treperilo ispred njih i lijevo od staze a kad su napokon došli do visine tog svjetla, jasno su vidjeli baklje i vatre kako gore ispod drveća, ali poprilično daleko od staze. Rekao bih da se moji snovi obistinjuju, tahne bombur sustižućih zadihan. On je odmah htio pojuriti dalje prema svjetlu u šumi, ali su se ostali dobro sjećali opomena čarobnjakovih i beornovih kakva korist od gozbe, ako se ne bismo nikad živi vratili, reče Thorin. Ali bez gozbe i nećemo dugo ostati živi, odvrati Bombur, a Bilbo ga žustro podržim. Dugo su raspravljali o tome, navodeći razloge za i protiv, dok se najposlije nisu složili da pošalju dvojicu uholja, koji će se prišuljati svjetlima i doznati nešto više o njima ali tada se nisu mogli suglasiti koga da pošalju. Nitko nije bio posebno sklon izvrgavati se opasnosti da zaluta i da se nikad više ne vrati prijateljima. Na kraju je, usprkos opomenama, presudila glad jer je Bombur neprestano opisivao kakve se sve poslastice sudeći po njegovu snu, jedu na takvoj šumskoj gozbi pa su svi sišli sa staze i zajedno zašli u šumu. Pošto su se dugo šuljali i puzili, zavirili su iza stabala i zagledali se u proplanak gdje je nešto drveća bilo posječeno i zemlja izravnana. Bijaše tu mnogo stvorenja nalik na vilenjake, svi bijahu odjeveni u zeleno i smeđe, a sjedili su u široku krugu na panjevima što su ostali od posječenog drveća. U sredini je gorila vatra, a na okolnim stablima bile su pričvršćene baklje, ali najljepši je bio pogled na društvo kako se kosti i veselo smijem miri iz bijaše toliko zamaman da su svi oni, ne čekajući da se međusobno posavjetuju, pa ustajali i krenuli prema svijetlom krugu, ne misleći ni na što drugo nego samo kako da izmole nešto hrane. Ali tek što je prvi od njih stupio na proplanak, sva su se svjetla pogasila kao nekom čarolijom. Netko udari nogom u vatru i žar se rasprska u mlaz blistavi iskara i iščeznem. Ostali su mrklom mraku i nisu mogli naći čak ni jedan drugoga, bar ne dulje vrijeme. Pošto su sumanuto tumarali po mraku, spoticali se oklade, udarali se od drveće, vikali i dozivali se, dok nisu valjda probudili sve živo u šumi na milje unaokolo, napokon su se uspjeli okupiti i prebrojiti pipajući jedan drugoga. Dotle su naravno bili posve zaboravili u kojem je smjeru staza i beznadno zalutali, najmanje do zore. Ništa im drugo nije preostalo, nego da ostanu gdje jesu do kraja noći. Nisu se čak usudili ni potražiti ostatke hrani na tlum, da se ponovo ne izgube. Ali nisu dugo ležali. Bilba je tek počeo hvatati drijemež kad Dori, koji je prvi bio na straži, glasno prošapćem. Eno, tamo se opet pale svjetla. Ima ih još više nego prije. Svi su poskakali na noge. Zaista su se nedaleko od njih upalila mnogobrojna treperava svjetla i posve su jasno začuli glasove i smijeh. Polako su se počeli šuljati prema njima, jedan za drugim, svaki dodirujući leđa onome ispred sebe. Kad su se približili svjetlima Thorin reče Ovaj put molim bez jurnjave. Nitko da se ne pokazuje dok ja ne kažem. Najprije ćemo poslati gospodina Beginsa da porazgovara s njima. Njega se neće uplašiti. A ja njih? Pomisli Bilbo. Nadam se da mu neće učiniti ništa nažao. Kad su došli do ruba svjetlosnog kruga iznada gurnu Bilba sleđam. Prije nego što je stigao nataknuti prste na prst, posrnuo je, stupajući na jarko svjetlo vatre i baklji. Nije valjalo, opet su se pogasila sva svjetla i zavladao mrkli mrak. Prije su se bili jedva ponovno okupili, a sad je bilo još gore. I jednostavno nikako nisu mogli pronaći hobitam kad god bi se prebrojavali, bilo ih je svega trinaest. Vikali su i zvali ga. Bilbo Beginse, hobite, vraži hobite, hej, hobite, vrak te odnio, Vikali su još to šta drugo, ali odgovora nije bilo. Upravo su počeli gubiti nadu kad se Dori sasvim slučajno spotaknuo Bilbam. U mraku je pao preko nečega što je mislio da je kladam ali je onda utvrdio da je to hobit koji spava s na zemlje. Morao ga je dugo drmati da ga probudi, a kad se Bilbo probudio, nije se ni najmanje obradovao. Tako sam lijepo sanjao, progunđa. Sanjao sam kako sam pogovski objedovao. Bože mili, i on je šeno kao bombur, rekoše oni. Nemoj nam sada pričati što si sanjao, objedi snova ne vrijede ništa i ne možemo ih podijeliti među sobom. Ipak su to najbolji objedi koje ću, čini mi se, dobiti na ovom jezivom mjestu. Promrmlja on liježući do patuljaka, ne bi li ponovo zaspao i usnio isti san. Ali to nisu bila posljednja svjetla koja su vidjeli u šumim. Poslije, kad je noć već bila podmakla, Kili, koji je bio na straži, ponovno ih sve probudi govoreći im. Nedaleko odavde upalilo se pravo more svjetala, na stotine baklji i mnogo vatre vjerojatno su upaljene jednom nekakvom čarolijom. Poslušajte samo kako pjevaju i sviraju na harfama. Pošto su neko vrijeme ležali i slušali, osjetili su da ne mogu odoljeti želji da se približe i još se jednom obrate za pomoć. Opet su poustajali, ali ovaj put je ishod bio katastrofalan. Gozba koju su sad ugledali bila još veća i velebnija od onih prije toga. Na čelu dugog niza uzvanika sjedio je šumski kraj s krunom od lišća na zlačanoj kosim. Vrlo sličan liku iz bomburova snam. Vilenjaci su dodavali jedan drugome zdjele iz ruke u ruku i preko vatri neki su od njih svirali na harfama, a mnogi pjevali. U im kosu bijaše upleteno cvijećem, zeleni i bijeli dragulji blistali im na ovratnicima i pojasovima, a lica i pjesme odavali su razdraganost sve su te njihove pjesme bile glasne, jasne i vedre. Onda među njih stupi Thorin. Usred njegove riječi zavlada grobni muk. Pogase se sva svjetla. Vatre se utmu sred crnog dimam, Pepeo i čađa udare patuljcima u oči i šuma se iznova ispune njihovom grajom i povicima. Pilboje neprestano trčao u krug, kako mu se činilo, dozivajući iz sve glasa. Tori, nori, ori, ojne, klojne, fili, kili, pompure, pifure, pofure, tvaline, paline, sorine, hrastoštite. Patuljci, koje nije vidio niti mogao napipati, činili su to isto oko njega, ubasujući kadikad i, kad i njegovo ime. Bilbom. Ali povici ostalih sve su se više i više udaljavali i slabili. I premda mu se nakon nekog vremena učinilo da prelazi u urlike i pozive u pomoć u velikoj daljini, sva je halabuka odjednom prestala i on se našao sam samcat u posvemašnjoj tišini i tami. To je bio jedan od najtežih trenutaka u njegovu životu. Ali uskoro je zaključio da nema smisla ništa poduzimati dok dan ne donese nešto svjetla i da bi bilo sasvim beskorisno tumarati naokolo i zamarati se bez trunka nade da će se okrijepiti doručkom. Stoga je sjeo na zemlju i naslonio se leđima na drvom. I nije se posljednji put prepustio mislima na svoju daleku hobitsku rupu s njenim prekrasnim smočnicama. Bio je duboko zadubljen u misli o prženim jajima sa slavinom, prepečencu i maslacu, kad je očutio da ga je nešto dotaknulo. Nešto kao snažno ljepljivo uže savilo mu se oko lijeve šake, a kad se htio pomaknuti, opazio je da su mu noge već obavijene tom istom tvarim, tako da se srušio čim je ustao. Tada mu se sleđa primaknuo velik pauk, koji ga je bio sputao dok je drijemao, pa je navalio na njim vidio mu je samo oči, ali mu je napipao i tlakave noge, dok je pauk nastojao da ga posve obavije svojim kadnim nitima. Sva sreća što se prenuo na vrijeme, jer uskoro se ne bi više uopće mogao pokrenuti. Pa i ovako se morao očajnički boriti da se oslobodi. Uhvatio se u koštac s paukom, koji ga je pokušao otrovati ne bi ga primirio, kao što mali pauci rade s muhama, dok se Bilbo nije sjetio da izvuče mač iz korica. Tad je pauku stuknuo pa je Bilbo mogao osloboditi noge. Potom je na njega došao red da prijeđe u napad. Bilo je očito da pauk nije bio navikao nositi se sa stvorovima koje nose sa sobom takve žauke u boku jer bi inače bio brže uzmaknuo. Bilbo je nasrno na njega prije nego što se izgubio i pogodio ga mačem ravno među očim. Tada je pauk pomahnitao, poskočio, zaplesao i zavitlao nogama, užasnim trzajima, dok ga nije još jednim udarcem dotukao. Zatim je Bilbo pao na zemlju i zadugo se ničeg više nije sjećao. Kad je došao k sebi, oko njega je već bila običajna mutna svjetlost šumskog dana. Pauk je ležao mrtav do njega. Oštrica mu je mača bila sva crna od krvi nekako je to što je ubio orijaškog pauka po sve samu mraku, bez pomoći čarobnjaka ili patuljaka ili bilo koga drugog, neobično mnogo značilo gospodinu Beginsu. Osjećao je da je sad postao netko sa svim drugim, mnogo žešći i odvažniji, unatoč praznom želucu, dok je otirao mač o travu i vraćao ga u tok. Nadijeno ću ti ime, reče mu, oca ću te zvati Žalac. Nakon toga je pošao u izviđanje. Šuma je bila sumorna i njema, ali je očito najprije morao potražiti prijateljem, koji su za cijelo bili tu negdje, osim ako ih vilenjaci ili netko još gori od njih nisu zarobili. Bil je slutio da bi bilo opasno vikati, pa je dugo stajao pitajući se na kojoj je strani staza i u kojem bi smjeru morao najprije krenuti u potragu za patuljcima. O, zašto se nismo držali Beornova savjeta i Gandalfova? Zavapio je. U kakvom smo sad škripcu? Mi, da smo bar mi, najgore je biti ovako sam samcat. Na kraju je procijenio kako je najbolje umio iz kojeg su smjera dopirali poviciju pomoć u srednoći. I na svu sreću bio je zaista rođen pod sretnom zvijezdom, pogodio prilično dobrom, kao što ćete vidjeti. Pošto se odlučio, kretao se oprezno i pametno koliko je to bilo moguće. Hobiti su večni tišini, pogotovo u šumi, kao što sam već rekao osim toga bilbo je nataknuo prste na prst prije nego što je krenuo zbog toga ga pauci nisu vidjeli ni čuli gdje dolazim neko se vrijeme tako šuljao kad je opazio pred sobom jedno mjesto u gustoj crnoj sjeni crnoj čak i za tu šumom poput mrlje ponoći koja je i po danu ostala na svom mjestu kad je prišao bliže, vidio je da se ta sjena sastoji od paučine jedne iza druge i među sobom isprepletene. Odjednom je opazio da na granama iznad njega sjede golemi jezoviti pauci i premda je na prstu nosio prste, strepio je da ga ne otkriju. Stojeći iza jednog stabla, motrio je neko vrijeme skupinu pauka, a onda je u šumskoj tišini mirovanju shvatio da ta odvratna stvorenja razgovaraju među sobom. Glasovim bijahu neka vrsta tankog kriještanja i siktanja, ali je uspio razabrati mnogi od njihovih riječi. Razgovarali su o patuljcima. Bi bila je to teška borba, ali se isplatila, rekao je jedan od njih. Imaju doduše gadnu debelu kožu, ali bi se kladio da su iznutra sočni. Ha ha ha, bit će to prava kozba kad malo odvise, napomene drugi. S Samo nek ne vise predugo, ubaci treći. Ma, ma, mogli bi biti malo teblji rekao bi da se u zadnje vrijeme nisu bog zna kako hranili. Ubit ih treba, kaže vam ja. Prosik će četvrti. Ubit će ih pa ih mrtve objesit nek vise neko vrijeme. Ja vam jamčim da su već otegli papke. Opet će onaj prvi. Bog me nisu. Vidio sam baš ma malo čas jednog od njih kako se botrga rekao bi da se upravo budi iz prekrasnog sna. Evo, pogledajte. Na to jedan od debelih pauka pohita uz nit, dok ne dođe do tuceta smotuljaka što su visili nanizani na visokoj grani. Bilbo se zgrozio kad ih je prvi put ugledao kako se njišu u sjeni. Kad je vidio nogu jednog patuljka gdje viri sa dna Ili ovdje on je vrh nosa ili komadić brade ili kukuljice. Pauk je otišao do najdebljeg smotka u sviju. Kladio bi se da je to siroti bombur, pomisli Bilbo i snažno uštine patuljka za nos koji mu je virio. Iznutra se oglasi prigušen krik, a onda se pojavi nečije stopalo i snažno pogodi pauka. Bombur je još bio živ. Razlegao se zvuk sličan udarcu nogom u slabo napumpanu loptu, a razbješnjali pauk spadne grane, ali se u posljednji čas objesio svoju nit. Ostali se pauci na smiju. Spilja imaš pravo, potvrde oni. Meso još živo i rita se. Sad ću ja odmastat, da me na kraj. Prosik će raznjevljeni pauk penjući se opet na istu granu. Bilbo je shvatio da je kucnuo čas da nešto poduzmem. Nije se mogao popeti do tih životinja, niti ih je imao čime gađati ali kad je ugledao malo bolje oko sebe, vidio je da u okolo leži mnogo kamenja, jer je zacijelo nekad ovuda tekao potok koji je presahnuo. Bilbo je prilično dobro gađao kamenjem i nije mu trebalo mnogo vremena da pronađe zgodan gladak je oliko blutak koji mu je dobro ležao u ruci dok je bio dječak, vježbao se gađajući kamenjem sve oko sebe, dok se nisu zečevi i vjeverice, pa čak i ptice počeli sklajati pred njim munjevitom brzinom čim bi se sagnuo. Pa i kad je odrastao, provodio je dobar dio vremena nabacujući kolutove, igrajući pikado, bacajući štapiće, kuglajući se, bočajući se i baveći se drugim mirnim igrama u kojima se nešto baca ili gađa. Zaista je mnogo čemu bio vičan, ne samo ispuštanju kolutova dima, gonetanju i kuhanju, o čemu vas još nisam stigao izvijestiti. Ni sad nemam vremena. Dok je on skupljao kamenje, pauk se primaknuo bomburu i samo što ga nije usmrtio, ali Bilbo u tom trenu baci kamen koji tres pogodi pauka u glavu tako da se pauk obeznani padne ljosne iz drveta na zemlju skvrčenih nogu. Sljedeći kamen fjukne kroz veliku paučinu, pokida joj niti, paf, obori pauka koji je sjedio u sredini, tako da ostane na mjestu mrtav. Nakon toga je nastao velik metež u naseobini pauka i mogu vam reći da su nača zaboravili na patuljke. Nisu vidjeli bilba, ali su dobro pogodili iz kojeg smjera dolazi kamenjem munjevitom brzinom, okomili su se na njega srljajući, klatići se prema njemu, ispuštajući svoje duge niti na sve strane, sve dok zrak nije bio pun uzbibanih samkim. Bilbo je međutim hitro klisno na drugom mjestom. Palo mu je na pamet da odvuče, ako uzmogne, razjarene pauke što dalje od patuljaka, da izazove njihovu radoznalost, nervozu i knjev u isti mah. Kad se pedesetak njih skupilo na onom mjestu gdje je on prije stajao, bacio je još nekoliko kamenova na njih i na one koji su ostali na svojim mjestima. Zatim je zaplesao oko drveća i zapjevao, da ih još više razbjesni povuče za sobom, a i da mu pauci čuju glas. Evo što je pjevao. Tebeli pauk u stablu prede, ne vidi ništa, a mene glede, knjita, knjita, slaboga vida, tražiti mora da me pojedem. Mješino stara, gdje su ti oči? Hajde me nađi sa stabla, skoči. Knjida, knjida, slaboga vida, tražiti mora do pola noći. Stihovi možda nisu bili bog zna kakvim, ali ne smijete zaboraviti da ih je sam spjevao pod svježim dojmovima vrlo neugodnih trenutaka. Bilo kako mu drago, postigao je što je želio pjevajući bacio je još nekoliko kamenova i zatoptao. Gotovo su svi pauci koji su se tu zatekli krenuli na njega. Jedni su se spustili na zemlju, a drugi su pohitali po granama, prebacivali se od drveta do drveta ili razapinjali nove niti preko mračnih prostora. Jurili su za njegovim glasom mnogo brže nego što bi se bio nadao bili su strahovito ljutim. Bez obzira na kamenje, nijedan pauk nije nikad volio da ga zovu gnjida, a mješina je, naravno, uvredljiva riječ za svakoga. Bilbo je odbrzao do drugog mjesta, ali se nekoliko pauka rastrčalo na sve strane po proplanku na kojem su obitavali i sad su bili zauzeti razapinjanjem mreža preko svih prolaza između stabala. Uskoro bi se hobit morao uloviti u debelu mrežu razapetu oko sebe. Takva je bar bila zamisao njegovih neprijatelja. Stojeći u sred kukaca koji su prejeli lovili ga, Bilbo je prikupio svu svoju hrabrost i ponovno zapjevao. Ruglo, ljeno, bena, luda, ukusan sam ko kolači, svoju mrežu pleti svuda, al me nećeš naći. Mala muha stvara meteš, hej ti ljeno salo, uhvati me možda možeš, al tek sutra malo. Rekavši to, okrenuo se i opazio da je i posljednji prostor između dva visoka stavla, prepriječen mrežom, ali srećom, ne pravom, nego samo dugačkim strukovima dvostruko debele paukove niti na brzinu spletene od debla do debla. On izvuče svoj mali mač i sasječe niti na komadiće, pa ode dalje pjevajući. Pauci su vidjeli mač, ali bit će da nisu znali što je to, pa je u hipu cijela njihova družina pohitala za hobitom po zemlji i po granama grabeći dlakavim nogama, škljocajući predjelicama i kliještima i kolutajući očima, zapjenjeni i pjesnim. Išli su za njim u šumu dok se Bilbo nije zaustavio, ne usuđujući se dalje zatim se tiše od miša odšuljao natrag. Znao je da mu je ostalo vrlo malo vremena, dok paucima ne dojadi lov za njim, kad će se vratiti do drveća na kojem vise patuljci. Dotle ih je morao spasiti. Najteže je bilo popeti se na dugačku granu na kojoj su se njihali smo tuljci. Ne vjerujem da bi mu to pošlo za rukom da jedan pauk nije srećom ostavio za sobom nita visi. Iako mu se lijepila za ruku i posljeđivala ga, uspio se uspentrati uz nju i tu naletju na starog, sporog, opakog i debelog pauka, koji je ostao čuvati zarobljenike i zabavljao se štipajući ih da vidi koji će od njih biti najslasniji bavio se mišlju da se počne gostiti dok ostali izbivaju. Ali se gospodinu Beginsu žurilo, pa je pauk prije nego je shvatio što se zbiva, osjetio njegov žalac i skotrljao se mrtav zgrane. Sljedeći je Bilbov zadatak bio da oslobodi prvog patuljka. Ako prereže nit na kojoj visi, nesretni patuljak ljosnuće na zemlju s poprilične visine. Verujući se po grani, zbog čega su svi nesretni patuljci poigravali njih, ali se kao zrelo voćem stigao je do prvog smotuljka. To je fili ili kili, pomisli sudeći po plavoj kukuljici što je virila na vrhu. Biće ipak fili zaključi po vrhu dugog nosa što je provjerivao iz isprepletenih niti. Nagnuvši se, uspio je prerezati većinu snažnih, ljepljivih niti kojima patuljak bijaš obavijen, a zatim se u istinu pomolio veći dio filija ritajući se i batrgajući. Moram priznati da se Bilbo doista nasmijao kad ga je ugledao kako trza ukočenim rukama i nogama ljuljajući se na paukovoj niti provučeno ispod pazuha, baš kao koji od onih smiješnih pajaca što poskakuju na žicim. Fili se ipak nekako dočepao grane, a onda je nastojao svim silama pomoći hobitum, iako se loše osjećao i iako mu je bilo mučno od paučijeg otrova i od toga što se veći dio noći i dana vrtio okolo naokolo, a disati je mogao jedino na nos. Trebala mu je čitava vječnost da istrljane gadne ostatke ljepila iz očiju i obrva. A što se tiče brade, moraju je dobrim dijelom odrezati. E pa, njih su dvojica tada počeli podizati jednog patuljka za drugim i oslobađati ih. Ni jedan od njih nije bio u boljem stanju od Filija, a neki su bili u gorem. Jedni su jedva još mogli disati. Vidite da je ponekad dobro imati dugačak nos, a drugi su bili zatrovani od ostalih. Tako su spasili Kilija, Bifura, Bofura, Dorija i Norija. Jadni stari Bombur bio je toliko iznuren. On je bio najdeblji među njima, pa su ga neprestance štipali, bockali da se jednostavno skotrljao s grane i tresnuo tres na zemlju srećom na lišće i ostao ležati na mjestu. Ali još su petorica patuljaka visila na kraju grane kad su se pauci počeli vraćati po mamniji nego ikad. Bilbo se odmah zaputio do kraja grane uz samo deblom sadržavajući one pauke koji su se pokušali opet popeti. Kad je oslobodio Filija, skinuo je prsten s prsta i zaboravio ga ponovo nataknuti, pa su sad svi pauci počeli brgljati i siktati. E sad te vidim, a ti mala knjido. Pš, te i ostavite te kosti i kažu da vi se zdrve da... Uh, izgleda da ima žalac. Ipak ćemo ga dokopati i objesiti ga da visi dan dva na opačke. Dotle su drugi patuljci nastojali osloboditi ostale zarobljenike, režući niti noževima uskoro će svi biti slobodni iako nije bilo jasno što će se nakon toga dogoditi pauci su ih prilično lako bili noćas pohvatali zato što su ih zatekli u mraku na spavanju ovaj put je bila sva prilika da će se voditi ogorčena borbam Iznenada je Bilbo opazio da se nekoliko pauka okupilo oko bombura na zemlji, da su ga opet svezali i počeli nekam odlačiti. Bilbo je kriknuo i navalio na najbliže pauke svojim mačem. Ti pauci su brzo ustuknuli, a on se spotaknuo i skočio zrveta ravno među pauke do bombura. Njegov je mali mač pio za njih neka nova vrsta žalca kako je samo njime mlatio oko sebe. Mač je sjao od užitka dok ih je probadao. Pobio ih je pola tu ceta prije nego što su se ostali povukli i prepustili bombura Bilbum. Silazite, silazite! Dovikivao je Bilbo patuljcima na grani. Nemojte gore čekati da vas opet ulove u mrežu! Jer vidio je kako se pauci pentraju uz okolno drveće i kako gmižu po granama iznad glava patuljaka. Svih je iz patuljaka skupa se skotrlja ili skoči ili padne na zemlju. Većina se njih tresla i bila nesigurna na nogama. Eto ih gdje su iznova na okupu njih pana storica računajući i nesretnog starog bombura koga s jedne strane podupire njegov bratić Bifur, a s druge brat Bofur. Bilbo je pak plesao naokolo, vitlajući svojim žalcem, a na stotine ljutih pauka budili su njih sa svih strana, oko njih i iznad njih. Patuljci su bili u prilično beznadnom položaju. Tada je započeo pravi okršajem. Jedni su patuljci imali noževe, drugi štapove, svima je kamenje bilo na dohvat ruke, a Bilbo je imao svoj vilanjački bodež. U više navrata odbili su napade pauka i mnogi od njih pobili. Ipak, tako nije moglo još dugo potrajati. Samo su se četvorica patuljaka čvrsto držala na nogama. Ali je i njima prijetila opasnost da svi uskoro budu savladani kao malaksale muhe. Pauci su već pleli svoje mreže opet posvuda oko njih, od stabla do stabla. Na kraju se Bilbo nije mogao dosjetiti ničega boljeg nego da patuljcima oda tajnu svoga prstena. Bilo mu je prilično žao što to čini, ali nije bilo drugem. Ja ću sad nestati, reče im. Odmamit ću ih na drugu stranu ako uzmognem, a vi se držite na okupu i krenete u suprotnom smjeru. Tamo nalijevo, to je otprilike ondje gdje smo posljednji put ugledali vilenjačke vatre. Bilo im je teško razjasniti što će se dogoditi. Koje je zbog smućnosti u njihovim glavama, koje je zbog vike, koje je zbog vitlanja štapova i bacanja kamenja ali je na kraju Bilbo osjetio da ne smije više čekati jer su pauci neprestano stezali obruč oko njih. Iznenada je nataknuo prste na prst i na veliko čudo patuljaka iščeznuo. Uskoro su s desne strane između drveća doprli povici Ruglo Ljeno i Bena luda. To je silno uzrujalo pauke. Prestali su nadirati, a neki su od njih krenuli prema tom glasu. Bena Luda toliko ih je ražestila da su izgubili glavu. Tada je Balin, koji je bolje od ostalih shvatio Bilbov naum, poveo patuljke u protunapad. Patuljce su zbili svoje redove, zasuli pauke kamenjem, okomili se na njih slijeva i probili se kroz njihov obruč daleko iza njega iznenada je omuknulo dovikivanje i pjevanje. Očajnički se nadajući da Bilbo nije zarobljen, patuljci su produžili dalje. Ipak nisu bili dostatno brzi. Bili su umorni i slabi, jedva su se kretali hramljući i posrčući, premda su im pauci bili za petama svakog časa morali su se okretati i boriti protiv tih stvorenja koja su ih sustizala. A neki su pauci bili već na drveću iznad njih i bacali dolje na njih svoje dugačke ljepljive niti. Situacija je opet postala prilično opasna, ali se tad iznada ponovo pojavi Bilbo i navali nas granute pauke zboka. Idete vi samo dalje, idete dalje, dovikivao je patuljcima. Ja ću ih dotle bockati. Tako je i bilo. Jurio je naprijed natrag, sjekao niti paučine, podsjecao paucima noge i probadao im debela tijela kad bi mu se previše približili pauci su se bili naduli od bijesa, brgljali su i pjenili se i siktali užasne kletve. Ali im je žalac utjerao strahu kosti, pa mu se nisu suđivali primaknuti sad kad je ponovo bio tu. I makoliko okleli, plijenim je polako, ali sigurno izmicao. Bio je to strahovit okršaj, činilo se da traje sate i sate ali na posljedku, baš kad je Bilbo osjetio da ne može više dići ruku da zada još jedan udarac, Pauci su odjednom posustali i prestali ih progoniti, te se razočarani vratili u svoju mračnu naseobinu. Patuljci su tad opazili da su stigli do ruba kruga u kojem su prije gorjele vilenjačke vatrem nisu bili načisto, da li je to jedno od onih mjesta koja su sinoć vidjeli. Ali činilo se da se na takvim mjestima zadržavaju neke dobre čari koje pauci ne vole. Bilo kako mu drago, ovdje svjetlo bilo nekako zelenije. Granje nije bilo na kogu usto i prijeteće, pa im se pružila prilika da predahnu i odpočinu. Tu su se neko vrijeme ležali predišući od ali uskoro su počeli zapetkivati hobitam. Trebalo im je točno razjasniti kako je Bilbo mogao onako nestati, a njegova priča o tome kako je našao prsten toliko ih je zaokupila da su na neko vrijeme zaboravili na svoje nevolje. Osobito je Balin zahtijevao da ponovo čuje cijelu priču o Golomu, o zagonetkama i svemu ostalom, s prstenom na pravom mjestu u njoj. Ali nakon nekog vremena svjetlo se počelo gasiti, pa su druga pitanja došla na red. Gdje se trenutno nalaze i gdje je staza i imali gdje god kakve hrane i što će sad da su pitanja neprestance ponavljali, a činilo se da očekuju da im na sva pitanja odgovara mali Bilbom. Odatle možete zaključiti da su znatno promijenili mišljenje o gospodinu Beginsu i da su stekli veliko poštovanje prema njemu, kao što je Gandalf bio predvidio. Zaista su sad očekivali od njega da će smisliti neki izvanredan plan da im pomogne i nisu više samo gunđali. Znali su vrlo dobro da bi svi oni bili već mrtvi, da nije bilo hobita, pa su mu se više puta i zahvalili. Neki su od njih čak i ustali i poklonili se pred njim do crne zemlje, ali su se od napora srušili pa se neko vrijeme nisu mogli osoviti na nogem. To što su doznali istinu o nestajanju nije uopće umanjilo njihovo poštovanje prema Bilbo, jer su pojmili da on ima i soli u glavi, a ne samo sreće i čarobni prsten. A sve je ovo troje i te kako vrijedno posjedovanja. Zapravo su ga toliko hvalili da je Bilbo povjerovao da u njemu doista na kraju krajeva, ima nečega od odvažnog pustolova, iako bi bio još kudikamo odvažniji da je imao bar što pojesti. Ali nije bilo ničega, ama baš ničega, a nitko od njih nije imao toliko snage da potraži nešto za jelo ili da potraži stazu, izgubljenu stazu. Nikakva druga misa o nije umornom bilbu padala na pamet. Samo je sjedio i bulio u beskrajno drveće. Nakon nekog vremena opet su svi umuknuli. Svi osim balina. Još dugo, pošto su ostali prestali razgovarati i sklopili oči, on se neprestano cerekao i mrmljao za se. Golum, boga mu njegovog, tako je on dakle šmugnuo pokraj mene. E, sad mi je jasno. Lijepo se prošunjao mimo mene, jeli, gospodine Begensem, A gumbi mu svi potpadali na pragu. Stari, dobri bilbo, bilbo, bo, bo, bo. Onda je i on zaspao i zadugo je zavladala posvemašnja tišina. Odjednom Dvalin otvori jedno oko i obiđe ih sve pogledom. A gdje Thorin? Upita ih. Bijaše to strašno iznenađenjem. Naravno, bilo ih je samo 13, 12 patuljaka i hobit. Gdje je stvarno bio Thorin? Pitali su se kakva ga je zla kob snašla, neka čarolija ili mračna neman. Izgrozili se ležeći izgubljeni u šumim. Tu su jedan za drugim u neudobnim položajima pozaspali i usnili s užasne snove dok je večer uzmicala pred crnom noći. I tu ih za sad moramo ostaviti odviše malaksale i umorne da postave straže ili da bar na izmjence bdiju. Thorin je pak bio zarobljen mnogo prije nego ostali. Sjećate se valjda kako je Bilbo zaspao kao zaklan čim je stupio u osvjetljeni krug. Thorin je bio sljedeći, pa kad su se svjetla pogasila, srušio se na zemlju kao pokošen. Sva buka patuljaka zalutali ih u noći, njihovi krici dok su ih pauci hvatali i vezali i sav metež buduće bitke. Sve je to prošlo mimo njega, a da ništa nije čuo. A onda su došli šumski vilenjaci, svezali ga i odnijeli. Da kako da je ono bila gozba šumskih vilenjaka, nisu oni opak svijet. Ako imaju kakvu manu, to je nepovjerenje prema strancima. Premda raspolažu jakim čarima, čak su i u ono vrijeme bili opreznim. Razlikovali su se od uzvišenih vilenjaka sa zapadnih strana, bili su opasniji od njih i nisu bili toliko mudri. To je zato što većina šumskih vilenjaka, pa i njihovi raštrkani rođaci u brdima i gorju, potječe od drevnih plemena koja nikada kad nisu nastavala vilinsku zemlju na zapadu. U vilinskoj zemlji već stoljeća i stoljeća obitavali su svijetli, podzemni i morski vilinjaci, postajući s vremenom sve ljepši, mudri i učeniji, izmišljajući koje kakve čarolije i usavršavajući svoju zanatsku vještinu u izradi lijepih i čudesnih premeta sve dok se neki od njih nisu ponovo pojavili u bijelom svijetu. Šumski velenjaci pak u bijelom svijetu zadržavali su se na polusvjetlu našeg sunca i mjeseca, ali su najviše voljeli zvijezde ili unjali su po velikim šumama što su visoko izrasle u krajevima kojih više nemam po su prebivali u okrajcima šuma iz kojih su katkad odlazili u lov ili jahali i trčali otvorenim poljem po mjesečinim. A otkako su u te krajeve došli ljudi, sve su se više i više povlačili u pomrčinu i polumrak. Ipak su bili i ostali vilenjaci, što će reći dobra stvorenja u velikoj pećni nekoliko milja istočno od ruba Mrkodola živio u to vrijeme njihov najveći kralj. Ispred njegovih golemih kamenih vrata tekla je rijeka što je dolazila iz šumovite planine i odlazila u daleke močvare na podnožu visoravni obrasle šumom ta velika pećina u kojoj su se s obje strane granale nebrojene manje spilje. Vjugala je duboko pod zemljom i krila mnogo hodnika i prostranih tvorana, ali je bila svjetlija i zdravija od svakog prebivališta goblina, a nije bila ni toliko duboka ni toliko opasna zapravo su kraljevi podanici pretežito prebivali lovili po šumama i stanovali u kućama ili kolibama na zemlji i na drveću najvoljeli su bukve kraljeva je pećna bila njegova palača i skrovište njegova blaga i tvrđava njegovih podanika u borbi protiv neprijatelja istodobno je bila i tamnica njegovih zatočenika i tako su vilenjaci odvukli Thorina u tu pećinu. Ne osobito nježno jer oni nisu voljeli patuljke i držali su da je on njihov neprijatelj. Nekad davno ratovali su s nekim patuljcima koje su optužili da su im ukrali blagom istini za volju, volja napomenuti da su patuljci imali svoju priču o tome, tvrdeći da su samo uzeli ono što je bilo njihovo. Jer se velenjački kralj bio pogodio s njima da mu obrade zlato i srebro, a poslije je odbio da im plati za njihov trud. Ako je velenjački kralj imao kakvu slabost, onda je to bila slabost za blagom. Napose za srebro i bijele dragulje i, premda je imao bogatu riznicu, priželjkivao je još više zato što nije imao onako veliko blago kakvo su imali drugi vilenjački poglavari iz davnine. Njegovi podanici nisu kopali rudu niti obrađivali plemenite kovine i dragulje, niti se mnogo trudili oko trgovine ili poljodjelstva svi su patuljci to dobro znali, iako Thorinova porodica nije imala nikakve veze sa spomenutim sukobom. Stoga se Thorin naljutio zbog načina na koji su postupali s njim, kad su skinuli s njega svoju čaroliju i kad je on došao k sebi. Osim toga, odlučio je da vilenjaci neće izvući od njega ni jednu jedinu riječ o zlatu i Draguljima. Kralj je strogo promotrio Thorina kad su ga doveli predanj a onda mu je postavio mnogo pitanja. Ali Thorin je jedino rekao da skapava od gladi. A zašto ste vi sa svojima tri puta napali moj narod usred njegove veselice? Zapita kralj. Nismo mi njih napali, odgovori Thorin, mi smo samo došli prositi za to što smo skapavali od gladi. A gdje su vam sad ti vaši prijatelji i što rade? Ne znam, ali mislim da gladaju u šumi. A što ste radili u šumi? Tražili nešto da pojedemo i popijemo jer smo skapavali od gladi. A zašto ste uopće došli u šumu? sredi toga upita kralj. Na to je Thorin muknu i nije više htio kazati ni riječi. Dobro onda, reče kralj, vodite ga i dobro čuvajte dok ne bude raspoložen da kaže istinu, pa makar čekali stotinu godina. Tada vilenjaci zavežu Thorina remenjem i zatvore u jedno od najdubljih spilja sa čvrstim drvenim vratima i ostave ga u njoj. Dali su mu jesti i piti do mile volje, iako nije sve bilo osobito ukusno, jer šumski vilenjaci nisu goblini i prilično se pristojno ponašaju čak i prema najgorim neprijateljima kad ih zarobem. Orjaški pauci bijahu jedina živa bića prema kojima nisu imali milosti. I tako je jadni Thorin čamio u kraljevskoj tamnici. Pa kad se dosita najeo kruha i mesa i napio vode, počeo se pitati što li se dogodilo s njegovim nesretnim prijateljima. Nije mu trebalo dugo da to doznam, ali to već pripada sljedećem poglavlju i početku nove pustolovine, u kojoj je hobit iznova posvjedočio svoju izvanrednu vrijednost.